Čak 10 novo zaraženih osoba zabilježeno je u protekla 24 sata na području Brodsko-posavske županije. Sada se ukupan broj zaraženih osoba s prebivalištem u županiji popeo na 210. Aktivnih je na današnji dan 35. Pod mjerom samoizolacije trenutno je 120 osoba. Županijski stožer civilne zaštite zbog trenutne situacije poziva sve građane na dosljedno pridržavanje mjera i provođenje preporuka Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo za sprječavanje zaraze bolešću COVID-19. Ono što mogu reći je da evo i prema informacijama Svjetske zdravstvene organizacije koja je isto potvrdila da su mladi ti koji su sada, ajmo reći, najviše izloženi tome i koji su najveći prenositelji toga u posljednjih 5 mjeseci u dobi od 15 do 24 godine broj oboljelih se utrostručio, govorim na razini svijeta, što je svojevrstan pokazatelj, a isto to se i preslikalo u Republiku Hrvatsku. Dakle, evo, apel svim mladim osobama je da misle na sebe, a poglavito na svoje najbliže. Svi uglavnom postanemo svjesni te opasnosti kada već bude kasno, tako da evo preporuke i epidemiologa Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, a isto tako i stožera, evo molimo da se uvažavaju.